pohvalio sam vas obojicu kako ste dobro i točno previdjeli u analizi pri utakmice, pa ću sada i malo sebe ovaj, pohvaliti jer sam predvidio da će Abdul Rahman ali ja sim, mislim čovjek nije dorastao ni blizu eh, nivou ove utakmice, njenom značaju važnosti i nisam impl implicirao ni, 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 najavljivo da će on oštetiti Hrvatsku, ali da će sigurno nekoga oštetiti. je Hrvatsku teško oštetio. Mogao je izravno skrojiti rezultat ove utakmice. Kako je Marko moguće da na toj razini kao prvo uopće sudi sudac tako, tako ovaj, e, nikakvog međunarodnog ugleda, a i e, govori se o aktivaciji vara. Zar ne bi glavni sudac morao vidjeti ovakav eklatantan primjer gdje je Gvardiol udaren punom, Amarabat punom nogom udara Gvardiola u trku u nogu koja je ispružena. Pa to mora vidjeti sudac glavni. Pa ima, sudac da ima kvalitetu za takvu situaciju mu ne treba var. A ali kad to što Već nemaš kvalitetu, onda mi nije jasno zašto ne postoji VAR. A tu je sad problematika vara. on možda se i upali i dobiva obavijest glavnih sudaca, ali na, njegu, na, njemu je da li će on tražiti provjeru i reagirati ili ne. Znači opet donosi odluku glavni sudac. I on je možda svjestan svoje pogreške kasnije ovoga, neke faule na granici. Kompenzacije, Ali je problem što iza par akcija iza toga. E, mi primamo o, Livako, u istoj da... akcije je to bilo, u, u nastavku akcije. U nastavku akcije, no, uh, ležao je ležao i ja mislim dva, tri puta on neće da izbaci loptu vani i dogodi situacija da se Guardiola vraća ili Vaković obrani mrtvog zicara uh, njima za izjednačenje. Uh, da li bi se onda uključio VAR? Vjerojatno bi, ali mislim, nema ne, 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 smisla i svrhe. Pitaš me kako je moguće, nemam pojma kako je moguće. Kolina odlučuje i, i ovi gore ljudi. Ovoga, neka se brinemo u HNL-u kako je na kojoj razini oni sude, ali viš da je na većim smotrama to, to je moguće. Da, utakmice za broncu, doista, doista to je nevjerojatno. Ali ne, ne smijemo da, da nogomet odlučuju suci. Znači, ali nakon se, na se, na se, to nažalost dogodi, moramo o tome reći. Evo, Hrvatska vodi dva e, 2-1 pred krajem utakmice, umjesto da bude penal za nju i za 3-1, čisti, pa ne može biti čišći e. nego što je, Dogodi se što se dogodi što je najgore, njihovi igrači i, i svi su na kraju krajeva jurili za sucem da. da ga natjeravaju da mu objasne da je nešto pogrešio. To je to je tek najsmiješnije od da. svega u ovoj utakmici. Da. Jer ako neko je trebao ovaj imati e, prigovora, to smo bili mi nakon tog e, čistog 11. terca koji bi odveo o, u ovu utakmicu definitivno na našu stranu, jer to je bilo nekih 20 možda minuta do kraja i Vjerojatno rezultat 3-1, a mi smo u istoj toj akciji, praktički kažem, u nastavku, što smo sad spominjali, mogli dobiti gol, a da ne govorimo pred kraj, i, i, i da na kraju ode sve na, na stranu Maroka. Mislim, takva greška je ono, za mene ovo je prva, ova prava greška na ovom svjetskom prvenstvu. Ima pogrešnih uh, ideja i logika dosuđenih i nedosuđenih jedanajsteraca, ali ovo je baš ono velika, velika bez dvojbe skandalozno da, da. Ne, skandalo, skandalo, sva sreća da. evo nije se nije se odrazilo na rezultat i mi smo zasluženo osvojili ovu medalju e...